Bok, ja sam Filip, predsjednik sam atletskog kluba Noga iz Novske. Klub koji je mlad, novoosnovan, postojimo trenutno godinu dana i ovo nam je prvi rođendan. S onim što smo napravili kroz ove godinu dana smo jako zadovoljni, plasirali smo se, krenuli smo iz treće cestovne lige, trenutno smo drugi, nadamo se prvoj poziciji, još 4 kola su do kraja, još sve je moguće. Bok, ja sam Josip Fabijanić i zamjenik sam predsjednika atletskog kluba Noga iz Novske. Mladi smo klub, krenuli smo tek 2015. godine. Imamo jako mali broj trkača, iako nam to nije sad neka velika prepreka, neka velika stavka, nadamo se da ćemo ga pojačati i u tu svrhu smo i doveli brojna pojačanja za ovu godinu. Ciljevi koji smo si za 2015. godinu zadali, ujedno smo i ostvarili. Riječ je o natjecanju u trećoj cestovnoj Hrvatskoj ligi, organizacija škole trčanja i organizacije utrke Novska Run. Da, za sad smo prilično sakačeni sa brojem trkača, trči nas relativno malo, ali uredni smo na utrkama, idemo sa srcem. Treniramo 3 puta tjedno kako bi bili što konkurentni u natjecateljskoj fazi. Što se tiče natjecateljskog dijela, ostvarili smo fenomenalan rezultat s obzirom na manjak trkača, na manjak svega, na manjak sredstava, financijskih i ostaloga. Trenutno smo drugi u cestovnoj ligi, ali ostala su još jedno 4 kola do kraja i nadamo se najboljem mogućem plasmanu i ulasku u drugu ligu. Dosta smo održali 2 utrke pod nazivom Novska Run, 2015. i 2016. godine, koje su bile vrlo uspješne, imali smo bogate sponzore, kvalitetne nagrade, veliki broj trkača, prošle godine smo imali 125 natjecatelja iz cijele Lijepe naše i iz inozemstva. Nadamo se još većem odazivu ove godine, potrudit ćemo se da napravimo ponovno spektakl, a sama činjenica da smo uvršteni u top 5 utrka koje ne smijete propustiti ove godine dovoljno govori da smo se potrudili i ove prethodne 2. Časopis trčanja uvrstio nas je u top 5 utrka koje se ne smije propustiti u godinu 2017. Tako da znate što vam je činiti i dođite u Novsku. Mi smo spremni, a vi? Mi smo spremni.